Lijep pozdrav, dobrodošli, gledate emisiju Iskoristi dan. U današnjoj emisiji moj gost je gospodin Perica Mitrović, stečajni upravitelj tvrtke Dalmacije vino d.d. u stečaju. Gospodine Mitrović, dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Našim gledateljima i vama i meni je jasno i s tim možemo početi s jednom konstatacijom da je Dalmacija vino kultni simbol, perjanica nekadašnja i dalmatinskog i splitskog gospodarstva, vinogradarstva, vinarstva. A danas je situacija takva kakva jeste, ne samo kad je u pitanju Dalmacija vino, nego kad je u pitanju kompletno hrvatsko gospodarstvo, pa je utoliko situacija i zanimljivija, možete staviti to u širi i uži kontekst, gdje je Dalmacija vino danas. Jedna moja konstatacija, ali i uvodno pitanje. Gdje je danas Dalmacija vino? Prošle godine u petom mjesecu je otvoren stečaj. Nažalost, ova perjanica, to je isto upitno kad pogledamo koliko je na kraju ispalo, koliko je Dalmacija vino napravila duga. U razdoblju svog najboljeg rada, onom svom razdoblju kad vi pričate, kad je bila perjanica, tad je bilo jedno veće tržište i tada je moguće... Perjanica je bio u kontekstu vremena i tako prostora. Je, tako je. Pa i društvenog uređenja. No tržište, hoću reći kako dolazi do toga da se dolazi do te blokade, do tih problema koje Dalmacija vino ima. U određenom razdoblju Dalmacija vino ima veće tržište, pravu proizvodnju, a smanjenjem tržišta ne smanjuju se troškovi. I godišnja, svake godine sve više su ti dugovi, ti svi gubici koji se rađaju, dolazi do jedne situacije kad se dalje raditi ne može. Zadnje tri godine prije stečaja mi nismo imali nikakvu proizvodnju i problem se manifestira da ne može se ni osnovna plaća više dijeliti, odnosno da država kao vlasnik dotira svaki mjesec da bi uopće ostala neka priča da Dalmacija vina. Otvaranjem stečaja na Skupštini vjerovnika donosimo jednu odluku koja je pozitivna da se nastavi proizvodnja. Napomenut ću da je osnovni zadatak stečajnog postupka prodaja imovine i namirenje vjerovnika. U sadašnjem stečajnom zakonu čak se reducira mogućnost proizvodnje, no Dalmacija vino je nešto zaista specifično jer imali smo 200 i nešto hektara zemlje pod vinogradima i da nismo nastavili proizvodnju, ti vinogradi bi bili upropašteni. Bila bi šteta nevjerovatna i nenadoknadiva. Tako je. A time bi onda i vrijednost tvrtke značajno pala, a time i mogućnost da se namire i vjerovnici jednoga dana kad se tvrtka proda, bili bi, tako reći, nemogući. No dobro, ali evo, svjedočimo iz svako nekoliko mjeseci, svjedočimo novom pokušaju prodaje tvrtke Dalmacija vino. Vrijednost je takva kakva jeste. Kako se uopće došlo do vrijednosti tvrtke koja je ponuđena na tržištu i kolika je po vašem mišljenju stvarna vrijednost Dalmacije vina? A onda ćemo nešto i o samom interesu, koliko uopće ima interesa. Ovlašteni sudski vještaci procjenjuju vrijednost tvrtke i ona je bila procjenjena 276 miliona. Prve dvije... Je li bilo malo precijenjeno s obzirom na situaciju, s obzirom da gospodarska kriza... Ja ne bih to tako rekao, mi ne znamo šta će tržište reći. Procjenitelji imaju svoj način procjene i ona je to tako bi trebalo biti, da su uvjeti prodaju idealni. 276 milijuna kuna, dva natječaja se ponavljaju po toj cijeni. Mi smo shvatili da se ta cijena ipak u ovim uvjetima ne može ostvariti i 30% smo spustili jednom, 30% drugi put i neki dan na dražbi je ta cijena bila 158 milijuna. Odluka odbora vjerovnika će biti da se spusti sljedeći put 10% i dolazimo do neke iznosa od 140 miliona. Osobno smatram da Dalmacija vino vrijedi između 100 i 150 miliona i vjerujem da ćemo se uspjeti u tom iznosu, odnosno u tom rasponu iznosa prodati. Naglašavam da je to usmena javna dražba. Na usmenoj javnoj dražbi početna cijena se može podizati ukoliko bude više zainteresiranih kupaca. Licitira se. Tako je. No dobro, ali koliko ima nekakvog stvarnog interesa? Koliko ima onih koji su zainteresirani za proizvodnju, za tu djelatnost? Koliko ih ima koji nazovu na telefon, eventualno dođu snimiti situaciju ili se interesiraju na bilo koji drugi način, bilo kod vas, bilo na sudu ili na neki drugi način, ipak raspituju se o imovini tvrtke, o budućnosti, o potencijalima, o vrijednosti brendova? Mi smo od početka stečaja imali dosta zainteresiranih. To je bilo... Bilo čak i kineskih zainteresiranih bilo iz mogućih Kine, investitora. Bilo iz Njemačke, bilo iz Italije. Sad se pojavljuju, zadnji su iz Irana, odnosno porijeklom iz Irana, žive u Kanadi, pojavljuju se Italijani. No teško je reći, dok god neko ne uplati jamčevinu koliko je ozbiljno zainteresiran. Ja
ponovo spuštanjem cijene vjerojatno ćemo doći do toga da i oni koji su potencijalno zainteresirani budu stvarno zainteresirani i uplate jamčevinu. Nedavno je bilo isto jedno ročište, odnosno još jedan pokušaj prodaje. Imali smo dva maila banaka koji garantiraju da njihovi potencijalni, odnosno naši potencijalni kupci imaju novaca dovoljno za kupovinu Dalmacija vina, ali to je ništa formalno ne znači dok god neko ne podloži garanciju banke, odnosno uplati u jamčevinu koja iznosi 10 milijuna kuna, tada tek ostvaraju uvjete za licitaciju, odnosno za nadmetanje i tada ćemo vidjeti koja cijena će biti ostvarena. 140 milijuna nam je neka granica gdje bi sad, da se sad da, to sam htio pitati, koja je granica po vašoj procjeni da bi bila na neki način završena ova stečajna priča s happy endom? 140 milijuna, znači ova cijena koja će sad biti na sljedećem natječaju, bila jako zadovoljavajuća jer bi uspjeli namiriti potraživanje prvog isplatnog reda u potpunosti, odnosno radnici bi bili namireni u potpunosti. Svako sniženje daljnje cijene će dovesti do toga da će i potraživanja radnika morati biti isplaćivana u iznosu manjem koliko se ta cijena bude spuštala. Iz Hrvatske isto je bilo zainteresiranih, vraćamo se na Hrvatsku i isto moguće kupce. Viro grupa je pokazala zainteresiranost i ona je u trenutku u Hrvatskoj najzanimljivija za Dalmacija vino ili obratno, mi smo zanimljivi Viro grupi. Zašto? Zato što Viro grupa sa svojom načinom proizvodnje koji do sada ima, znači ona ima osnovni alkohol koji treba našoj proizvodnji, ima šećer koji nam je jako bitan za proizvodnju naših sokova i lagana je jednostavno nastavak proizvodnje kroz Viro grupu bi bilo. Vidjet ćemo, zaista vidjet ćemo, ne možemo znati i ne zna se do samog dana javne dražbe da li će se neko javiti i koliko će se potencijalni kupac javiti. Ali država je tu isto jedan vrlo važan vjerovnik. Nevjerovatno je da je svojevremeno dug prema državi narastao na više od milijardu kuna. To govori o državi i o tome kako je ona vodila i kako inače vodi svoje gospodarstvo. Pa i nedavno imamo još jedan novi moment i novu priču, osvanula je, ako se ne varam, u Jutarnjem listu, pa bi me zanimao vaš komentar i za taj dio priče. Navodno se isto tako u nekakvim kuloarima ministarstva razgovaralo o tome da dođe do spajanja tvrtki Dalmacija vino d.d. i Badel 1862 i time bi to bio jedan jak gospodarski faktor. Sa koliko je to ozbiljna priča ili ne sad u postupku stečaja Dalmacija vina u ovoj fazi u kojem jeste? Ne znam, evo, imate li vi neku informaciju? Vratit ću se na tu mogućnost Badela i Dalmacija vina, ali ću reći nešto prije. Vodio sam stečaj i Đakovštine i Dalmacija vina. To su društva koje pretežno vlasništvo je bilo države. Pretežno vlasništvo u Dalmacija vina 90% nije pretežno vlasništvo Đakovštine, ali 33% je država bila vlasnik u Đakovštini. Čim država ima nekog vlasništva, smatra se da je to državna firma i da se za nas neko treba brinuti. Odnosno za one koji su radili tog trenutka u takvim društvima. Oba društva su napravila takve velike minuse, odnosno tako velike su potraživanja vjerovnika da realno to nije moguće. Zašto je to tako? Razlog za pokretanje stečaja je nelikvidnost, da je prezaduženost, odnosno nemogućnost plaćanja. Pravilo je u Hrvatskoj nelikvidnost, odnosno blokada više od 60 dana. 60 dana, nakon što je proteka 60 dana, 21 dan organ uprave je dužan pokrenuti stečaj. Ja mislim da je za dosta problema u Hrvatskoj ovog trenutka baš to izigravanje ili nepoštovanje zakona da je dovelo do toga da imamo ovako težu ekonomsku situaciju nego što bi objektivno trebali imati. Naime, društvo koje dođe do blokade više od 60 dana, onda je takvim problemima da svi načini rada koje rade su nelegalni. Imamo blokiran žiro račun. Sa blokiranom žiro računom ne može se raditi po propisima, odnosno po zakonskim uvjetima. Naše društva, Đakovština nikada, kako je Hrvatske, nije platila poreze i doprinose na dodatke na plaću. Dalmacija vino ima duga prema državnim tijelima, odnosno 1,40 milijarde. Znači da ona je plaćala doprinose plaća, ali nije plaćala trošarine, nije ništa. Ove ostale obveze koje idu prema, pogotovo u alkoholnim pićima. Prema državi, da. Tako je. Postavlja se pitanje jednakosti rada pojedinih društava ako jedna plaća, jedna ne plaća. Znači zdrava društva, samim time što neka ne plaćaju svoje osnovne obveze, a druga plaćaju, nemaju pravu konkurenciju prema ovima. Gledamo ovo 350 tisuća nezaposlenih. Razmišljajući o tome, na primjer, Dalmacija vino imala 500 i nešto zaposlenih kad sam ja došao. A šta znači 500 i nešto zaposlenih? 3 godine ne rade.
Mi sad imamo 200 i nešto zaposlenih. Oni su bili formalno u radnom odnosu, ali strašno nisu ništa radili. Strašno prikrivena nezaposlenost. Znači, naša još jedan dio Golgote će biti još da će se pojačati sigurno na zavodu broj nezaposlenih, zato što ovi koji rade su prikriveno zaposlenih. Znači, i to moramo izdržati. E sad, da su se stečajevi po zakonskim uvjetima otvarali 60. dan, odnosno 21 dan poslije blokade, ne bi došli danas u ovu situaciju. I pravna država, da. Ne bi došli u ovu situaciju. Samim time, ako smo mogli ovako raditi godinama kao Dalmacija vino, a da je državna pretežni vlasnik, ova priča Badela i Dalmacija vina, ono prvo pravno, nismo istom statusu, mi smo stečaj, oni su u predstečajnoj nagodbi. Vidio sam taj članak u novinama, ne vjerujem da danas netko to može više kao državno, da bude državno poduzeće, državno društvo, pretežno vlasništvo države, da može tako funkcionirati. Pokazalo se i Badel, pokazalo se i Dalmacija vino da ovakvom načinu vlasništva ne funkcionira. Ja sam pobornik ipak da to bude, da dođe novi kapital, da neko otkupi i Badel i Dalmacija vino. Bilo bi idealno za Hrvatsku da kupi možda isti kupac i Dalmacija vino i Badel, da on objedini i napravi jednu pravu proizvodnju sa pravim brendovima iz ove društva, iz ovog društva i da imamo jednu jako, jako društvo. Bio bi to onda jedan dobar regionalni lider u toj djelatnosti. Apsolutno. No dobro, idemo sad kad se pronađe kupac, kad se konačno netko odluči kupiti Dalmacija vino. Najprije, koliko vjerujete osobno? Evo, već ste par godina stečajni upravitelj Dalmacija vina, upoznali ste i ljude i proizvodnju i brendove Dalmacija vina. Koliko vjerujete u uspjeh ovog stečajnog postupka, u uspjeh prodaje i u nastavak rada i proizvodnje Dalmacija vina? Mi smo kroz stečajni postupak već uspjeli. Što znači uspjeli? 3 godine nema proizvodnje, vratili smo proizvodnju. Vidno je da svi naši proizvodi i novi proizvodi koji nismo imali do prije stečaja. Proizvodi su na policama, otvarate tržište, svoje tržište postoji dućane, za naše proizvode. Da. Tako da taj dio više meni nije sporan. Meni je sad sporno, mi se prodajemo u lošim uvjetima. Lakše je biti puno sada kupac nego prodavatelj. Od najbanalnije ove stolice da hoćemo prodati do samoga stečajnog dužnika. Ta cijena je sad presudna. Zaista sam očekivao da ćemo se prodati do nove godine, znači ove godine. Nismo uspjeli, jednostavno je tako kako je. Bilo bi idealno, jer to je cilj stečajnog postupka i on će završiti jako lijepo ako se što prije prodamo. Svako dan je još vođenje stečajnog postupka, javlja se novi problemi, spuštanje cijene radnika koji se neće naplatiti. Idealno bi bilo da se prodamo u sljedeće dvije dražbe ili sljedećoj dražbi, tada bi to bio jako uspješan stečajni postupak. Da. Dobro, možemo li još malo prokomentirati ovaj period od kad ste u Dalmacija vinu, kako je to išlo, koje su bile prve odluke, koje su bile najteže odluke, koje su recimo bile ključne odluke koje ste donijeli, pa da to ima za sad ovu jednu izuzetno pozitivnu priču u javnosti. Naime, prema Dalmacija vinu kao se nekada gledala kao velikom gospodarskom projektu, tvrtka je bila, tako reći, likvidirana, barem što se tiče percepcije javnosti. Danas je to tvrtka koja radi, proizvodi i prodaje i dapače rado kupujemo te proizvode. Ne samo Pipi, nego i druge brendove Dalmacija vina. Nekako tajna emocija prema domaćem proizvodu je, čini se, jedan od ključnih faktora, a možda ste to i marketinški malo zaigrali na jednu dobru kartu i jednog asa iz rukava. Ali evo, kako je cijeli taj proces tekao, kako vi gledate na cijelu tu situaciju? Ipak ste došli na kraju krajeva, došla Perica Mitrović, Slavonac u Splitu, Dalmacija vino. Da, sam dolazak u Split, odnosno u Dalmacija vino, je bio izazov i za mene. Definitivno, jako teška situacija, nepovjerenje radnika, nepovjerenje sindikata prema osobi koja dolazi izvana. Bilo bi to nepovjerenje i prema osobi koja je unutar Splita kao stečajni upravitelj, jer toliko su smatrano je bilo da država će to riješiti, država će dugo otpisati, prodat će se. Vidjelo se da je došlo do jedne granice. E sad, to je dosta ono što ja govorim, treba što radnije neke stečaje pokretati, odnosno neke treba sve stečaje pokretati u zakonskom roku. Ljudi su shvatili da je granica podvučena, da nema pomoći više od trećih izvana, nego da se jednostavno mora stečaj provesti. Onog trenutka kad se dođe i kad se tako zaista koncipira jedna lijepa priča da će se nastaviti proizvodnja, će ostati toliko i toliko ljudi, radnici shvate da je to istina ili mora se pokazati vremenom da to što se obećava da će se izvršiti, tako da većih problema nije bilo. Vraćam se na to. Vinogradi su prouzrokali da se proizvodnja mora nastaviti. Proizvodnja, što znači nastaviti proizvodnju? Ako ne osvajaš tržišta, ako ne ideš dalje korak po korak, i mi smo korak po korak, znajući da je 7. mjesec prošle godine tek krenula naši proizvodi u jeku sezone, puno smo uspjeli to emotivno, marketinški napraviti
I ja osobno, kad bi sad kupao ovo društvo, kad bi ja bio potencijalni kupac, bio bi jako zadovoljan sa stadionom u kojem se kupuje.